Evanđeoski teološki fakultet u Osijeku osnovan je 1972. godine u bivšoj Jugoslaviji s vizijom obrazovanja i stvaranja osoba koje će služiti svijetu u svim područjima života prema načelima Kraljevstva Božjeg. U međuvremenu, Evtos je postao glavna evanđeoska škola u istočnoj Europi sa stotinama diplomiranih studenata, danas pastora, misionara, humanitarnih djelatnika, učitelja, znanstvenika. I prošlo je 40 godina. U to ime na Osječkom evanđeoskom teološkom fakultetu okupio se na poziv izniman broj uzvanika, znanstvenika, predstavnika lokalne i nacionalne vlasti, a kako bi uz nastavni kadar i djelatnike fakulteta obilježili veliku obljetnicu, svečanu akademiju Evtosa pozdravili su brojni osječki hrvatski i inozemni uglednici i članovi akademske i vjerskih zajednica. Velika mi je čast ova ekumenska povelja, ovo priznanje za doprinos promicanju kulture dijaloga, tolerancije i suživota među vjerskim zajednicama u Hrvatskoj. Drago mi je da se to događa u Osijeku, rodnom gradu Josipa Juraja Strossmayera, velikog mecene i vizionara hrvatske kulture i obrazovanja, velikog prosvjetitelja i velikog ekumeniste. Rijetko ugodne su prigode poput današnje. Imam privilegiju obratiti se uglednom skupu ljudi dobre volje, skupu koji se zalaže za razbor i za bolji i plemenitiji svijet. To su vrijednosti koje su u temelju svih religija, svake odgovorne politike i svih civiliziranih ljudi koji žele mir i razumijevanje, bez obzira bili vjernici ili ne. Evanđeoski teološki fakultet u Osijeku svečanom je, naime, akademijom obilježio 40 godina djelovanja, dodijelivši je ekumensku povelju predsjedniku Republike Hrvatske profesoru doktoru znanosti Ivi Josipoviću i počasni doktorat profesoru doktoru znanosti Miroslavu Wolfu, profesoru teologije i ravnatelju Centra za vjeru sveučilišta Yale. Ja bih se htio zahvaliti. Prvo bih se htio zahvaliti mojim profesorima sa Evanđeosko-teološkog fakulteta. Biblijsko-teološki institut je bio kad sam ja diplomirao na njemu. Nadasve mome učitelju i mome šogoru Petru Kuzmiću, koji je u meni pobudio zanimanje, interes za teologiju, a isto tako taj institut ne samo da mi je pružio mogućnost studija, nego je otvorio vrata isto u šira zbivanja u Hrvatskoj u to vrijeme. Teologija koja ne bi bila aktuelna, bila bi lažna teologija. Tako je ustvrdio umni Isusovac Henri Boulard. I u tom pravcu idu i naše razmišljanje o budućnosti, kao i evaluacija prošlosti prigodom proslave 40. obljetnice Evanđeoskog teološkog fakulteta. U tom je kontekstu lijepo čuti i pročitati pohvale mnogih koji su u ovom fakultetu prepoznali nezaobilaznu instituciju u visokom školstvu Republike Hrvatske i široj regiji, te stožerno teološko učilište za crkve reformacijske baštine u postkomunističkom svijetu. Izražavajući iznimno zadovoljstvo i veselje dodijeljenom poveljom, odnosno počasnim doktoratom, visoki gosti fakulteta čestitali su rektoru Evtosa, profesoru doktoru znanosti Petru Kuzmiću, obljetnicu, slaveći istovremeno uloženi trud i rad, naglašavajući opetovano iznimnu radost što institucija takve bogate povijesti prepoznala njihovo sudjelovanje u društvu i znanosti.